i kako kolegice iz komore, tako iz gospodarske komore, tako i kolegice iz obrtničke komore u svojim statistikama itekako vide. Dakle, sve ono što smo prikupili od svih gospodarskih subjekata koji su davali podršku grada Pule, kroz ovaj paket mjera besplatne pomoći od 1 000 000 kuna i vratiti mikro i malim subjektima malog gospodarstva. Pa krenimo redom. Dakle, radi se o 5 mjera potpora plus 6 mjera koja je namijenjena svim gospodarskim subjektima na području grada. Dakle, potpora za novo zapošljavanje, potpora za uvođenje inovacije u proizvodnju, potpora za poduzetnike početnike, potpore za ulaganje u standarde kvalitete, kao i potpore za ulaganje u obnovljive izvore energije. Dakle, to je namijenjeno za mikro i malo poduzeća, dok je 6. mjera namijenjena cjelokupnom gospodarstvu. To je mogućnost pravnim osobama koje imaju određena dugovanja prema gradu Puli, što smo je zakupa poslovnih prostora, komunalne naknade ili koča kuna. Potpore za ulaganje u standarde kvalitete. Znači, bliži se trenutak kad ćemo ući u Europsku uniju, da se radi o jednom globalnom tržištu, i nam je potaknuti naše poduzetnike, koje potičemo, potječam da je grad potiknuti grada o energetskoj učinkovitosti i na ovaj način želimo to dodatno valorizirati. Dakle, sve ono što su poduzetnici iskoristiti, a vezano je za mnogo izvora energije, znači bilo da se radi o nekakvom solarnom kolektoru ili termostatima, izofasadama itd. Znači sve ono što može spadati u tu kategoriju obnovljivih izvora energije, također ćemo valorizirati kroz ovu mjeru na način da će se udjeliti potpora u iznosu od maksimalno 7.500 kuna, a vrijednost projekta je 150.000 kuna.